Dobrodošli u Pozitivno. Božje silnice nisu vidljive ljudskim očima, no čini se kako ih životinje mogu osjetiti. No možda bi najbolji naslov ovog priloga bio Kako je križ pobjedio komunizam. Odlazimo u Istru, u selo Rakalj i donosimo priču o obnovi kapelice Svetog križa koju su komunističke vlasti razrušile nakon Drugog svjetskog rata. Kapelice. Po starom vjerovanju postavljale su se na raskrižima istarskih sela za zaštitu od zla. Predstavljaju pouzdanje ljudi u nebesku milost. Na ulazu u Rakalj sve putnike tako dočekuje kapelica posvećena blaženoj djevici Mariji. Malo dalje pak, blizu place, kapelica je posvećena svetom Antonu. Novih je dana Rakalj dobio još jednu. Restauriran jedan spomenik, kapelicu, ono će je napisano samo pasivan da bude kako je bilo prije. Ča piše? In onore di svet Santa Croce, Ereze, Tomazo Laković, 1901. Ili na hrvatskom, Toma Laković podigao je ovu kapelicu u čast Svetog križa 1901. godine. Više od 120 godina poslije obnavlja je Džino, zadnji rakljanski kavadur. Klesar koji kamen obrađuje na stari način, ručno. Koliko vam je bilo naporno? Vi ste zadnji kavadur, sam rekao, sve delate na ruke. Pa dobro, ajde, ko čovjek niko delo voli, more ga učiniti. Ako ne, za sve treba volja, želja, ljubav, za svaku stvar. Puno ljubavi prema rakljanskom kamenu imaju i vrijedni dečki iz lokalnog DVD-a. Oni će kapelicu prevesti na mjesto gdje je stajala sve do razdoblja nakon Drugog svjetskog rata. A to je mjesto malo izvan sela i nalazi se na nekadašnjem hodočasničkom putu kojim se iz Raklja išlo u svetište Majke Božje od zdravlja u Hreljićima. Hodočastilo se svake druge nedjelje u listopadu. No nakon Drugog svjetskog rata, nova je komunistička vlast smatrala da kapelici nije mjesto na javnoj površini. Kapelica je tada razbijena i srušena. I navodno su ponesli kapelicu doma kako bi stavili vodu da blago bije vodu iz te kapelice. Međutim, krave, goveda i to nisu stili doj blizu kapelice, nisu pili i onda su odlučili nakon nekega vrinomena da je tornaju nazad. Tornali su je, ali nisu je stavili na misto, nego su je razbili i hitili pod zid u korunu. Jedno kvarnar lit je ta kapelica bila u koruni. Sve dok ju prije dvije godine nije pronašao član DVD-a Davor Dobran. Tako su se Rakljani organizirali i odlučili obnoviti kapelicu Svetog križa. Od kapelice falilo podnožje gdje ona sada sjedi. I to smo iskoristili stari oltar iz crkve rođenja blažene djevice Marije u Raklju. Naime, prije nekih 20 godina je obnovljena crkva i stari oltar, kje ga još pokojni svećenik Ivan Krajcar bija postavio. Obnovili smo novi i taj stari oltar je čeka u depou misto di će i za šta biti iskorišten. Mislim da bolje mjesto nije moglo biti. Novo raspelo je pak iz svetišta Svete Marije Bistričke, a u Rakalj ga je s hodočašća DVD-ovaca donio Massimo Cattela. Starinu dosta me interesira i mene i dosta je njih u Raklju, tako da ja mislim da će to biti dobro. Jedan dobar početak. Obnovljena kapelica Svetog križa zaista jest simbol novog početka i povratka Rakljana svojim korijenima. Korijenima koji su unatoč stalnim promjenama povijesnih okolnosti žilavi i duboki. Zemun je početkom prošlog stoljeća bio mjesto u kojem su Hrvati bili većinsko stanovništvo. Danas ih je manje od 1%, a središte njihovog okupljanja je župa i crkva uznesenja blažene djevice Marije. Negativna demografska kretanja i teško razdoblje ratnih 90-ih, kada su Hrvati bili izloženi izljevima mržnje i nesnošljivosti, nisu obeshrabrili one kojima je stalo do očuvanja vjerskog i nacionalnog identiteta. Osnaživanju ranjene i poučene zajednice pridonio je dolazak velečasnog Joze Duspare početkom 2000. koji je sunarodnjacima širom otvorio vrata svoje župe. A jesi li one pakete podijelio? Da. Pakete za Uskrs, to si podijelio? Sve, to si podijelio i... U župnom prostoru na njegov su poticaj otvorene dvije udruge koje danas okupljaju mjesne katolike Hrvate oko programa njegovanja materinskog jezika i kulture.
još je to bilo dosta svježe iza rata i nije mi baš bilo lagano, niti sam imao baš tako jedan lagan osjećaj. Sad doći treba u Zemuna. Svi znamo dobro kako se Zemun tretira u medijima, kako se, što se događalo i tako dalje. Zemun je već u to vrijeme narastao skoro na 200.000 ovih ljudi, stanovnika. Katolička zajednica je u tome svemu manjina. Tako da nisam mogao te ljude ni sresti, ni upoznati i tako dalje. Nego počeo sam raditi sa onim što imam. Eto, krenulo je. U gradu na obali Dunava od oko 190.000 stanovnika Hrvata je manje od 1%. Naš sugovornik drži da je uspio razviti aktivizam u zajednici i pri tom očuvati dobre odnose s većinskim narodom. Ja sam zauzeo jedan pristup da trebam ovdje govoriti u najpozitivnijem smislu o crkvi. I zapravo da svjedočim na svim poljima. Ja sam htio da ovdje prikažem crkvu katoličku, da je katolička crkva jedna zaista humana institucija, da je zaista katolička, da zaista voli sve ljude i želi svim ljudima dobro i bez obzira na naciju, na vjeru i tako. Dakle, to je moj bio stav. Drugi moj pristup, što se tiče same hrvatske zajednice, htio sam naglasiti i htio sam potaknuti te ljude da nije problem, da nije zlo biti Hrvat. Biti Hrvat, pripadati jednom narodu, ponosno, i da to ljudi zapravo u sebi trebaju, da treba izaći iz sebe i jasno govoriti o svome identitetu. To je moj bio pristup i mislim da nisam pogriješio. No, on je ključan čovjek koji potiče to i organizira. Također i potpomaže i financijski za održavanje raznih manifestacija ili koncerata, tako da ključna osoba je za to. Mi smo otvoreni. Ja želim biti otvoren. Ja imam jednu uzrečicu pa kažem ja ne dopuštam da je neko veći od mene Hrvat. Ali želim biti jedan normalan čovjek koji će svoje ljubav prema svojoj matičnoj domovini svugdje pokazivati, a ja zaista poštivam i ovu državu u kojoj ja živim i u kojoj jedan kruh. Jel? Župa Uznesenja Blažene Djevice Marije, kojoj pripada najstarija katolička crkva u Zemunu i Beogradu, sjedište je i biskupijskog Caritasa Srijem. Naš gost je velečasni Josip Tomić. Vi ste župnik četiriju župa koje se nalaze uz granicu sa Slovenijom, pa predstavite ih. Pa evo da, to su župe na periferiji, Brod na Kupi, Kuželj, Turke i Plešce. Naime, to su jako male župe, većinom starije stanovništvo. Brod na Kupi je posvećen Svetoj Mariji Magdaleni, ima otprilike nešto ispod 300 stanovnika. Raspršena sela, ima preko skoro 20 naselja. Župa Kuželj je župa sa 75 stanovnika, njoj pripada i slovenski Kuželj, znači oni gravitiraju tamo, to je 125 stanovnika, ima 7 naselja. Onda imamo Turke, Turke je posvećeno Svetom Križu, ima 7 naselja, 128 stanovnika, ako ćemo točno, i Plešce, one imaju oko 290 do bliže 300 stanovnika, također 5, odnosno 6 naselja. Koliki je problem skrbiti za 4 župe, jer vjerojatno svaka ima neki svoj župni god, svoje običaje i crkvene knjige? Pa, mogu reći osobno iz svog iskustva dosadašnjeg da je teže skrbiti o 4 male župe nego o jednoj velikoj. To ste točno rekli, 4 knjige se vode, ne samo knjige matice, tu je malo manje posla, ali blagajnički dnevnici i sve ono što je s tim popraćeno. S druge strane, tu je različita korespondencija sa županijom, državom, odnosno nadležnim ministarstvima kada tražimo nekakvu pomoć, a naravno i s nadbiskupijom. A s druge strane, znači, samo mogu spomenuti da na području 4 župe ima preko 34 različita patrona i svetkovine koji župljani slave, odnosno obilježavaju tradicijski i koje mora župnik pokriti. Znači, povjerene mi župe obuhvaćaju područje grada Čabra, grada Delnica i općine Skrad. Vi ste aktivni na mnogim poljima, neka su možda malo politička ili životna. Čime se vodite u radu? Pa ne bih rekao da su to političko polje, jer Papa Franjo sam je izjavio da se on isto bavi politikom.
jer politika je zapravo služenje narodu, a crkva je oduvijek, još od zlatnog srednjeg vijeka, služena narodu kroz prosvjetu, kulturu, graditeljstvo, poljoprivredu, sve što je ustanovljavala. Ja kao svećenik se vodim osobno načelom pravednosti, to jest one opće društvene pravednosti koja je potrebna svima, a kršćani su pozvani unositi duh kršćanstva, odnosno te pravednosti koje Isus donio u sve djelatnosti, pa tako i ono što nazivamo danas politikom. Zalagali ste se i za cestu i za vrtić. Pa jesam, zalagao sam za završetak ceste kroz Kupsku dolinu, takozvane Kupske magistrale. Zalažem se i da ostane vrtić, jer crkva u Africi otvara vrtiće, škole, bolnice, vodovode, a ne bi bio red da mi u Europi to zatvaramo, koji imamo daleko veći standard. A s druge strane, naravno, da se zalažem i za sve ono što je ljudima potrebno, a znamo da je to, ponavljam, većinom staračko stanovništvo. Imate zanimljiv svećenički put. Što su vam roditelji rekli kada ste htjeli postati svećenik? Pa ja sam dijete rastavljenih roditelja. Mama i tata se rastali kad sam imao 2 godine. Mama me podigla i baka. U biti, mama, kad sam rekao 8 razreda da bi želio ići u sjemenište, bila protiv. Međutim, kako sam odrastao, kad je mama umrla, ja sam donio jednu životnu odluku. Nakon puno promišljanja i molitve, na poticaj svojih duhovnih prijatelja, odnosno savjetnika. I inače sam se bavio 11 godina politikom, odnosno aktivnom politikom, ali ne u smislu politiziranja, nego stvarno služenja narodu. Kako je onda tekao vaš svećenički put? Pa evo, mama i baka s kojim sam odrastao, prvo su bile protiv toga da postanem svećenik. Ja sam se upisao na teologiju za vjeroučitelja i završio kao vjeroučitelj, radio kao vjeroučitelj, uključio se aktivno u politiku u smislu služenja narodu, odnosno građanima gdje sam živio, u svom rodnom mjestu. Nakon toga jednostavno razočarao sam se u politiku, ne razočarao samo, nego jednostavno vidio da to nije za mene. I onda sam odlučio da bi ušao u Riječku bogosloviju, naravno nakon duhovnog razmatranja i promišljanja svog životnog puta, jer je bilo tu i zaljubljivanje i svakakih stvari. A onda kada sam ušao u bogosloviju, bio sam u bogosloviji do 2014-15. godine, postao đakon, 3 godine sam bio tajnik riječkog nadbiskupa, nakon toga direktor tvrtke Domoslav Rana nadbiskupijske i istovremeno župnik u prve 3 župe, ovo mi je 4. Jeste li zadovoljni svojim svećeništvom ili kako je to biti svećenik? Pa ja se svakog dana uvečer pitam, kada prije nego idem na počinak, u ispitu savjesti u časoslovu, da li sam taj dan služio Bogu i ljudima kako spada, odnosno kako bi trebalo, kako nas crkva uči. I mogu reći da svaki dan mirne savjesti zaspem, da nastojim svaki dan nekoga privući Kristu, odnosno da u svom poslanju gledam da ne samo vodim brigu o vjeri, jer crkva nije samo ograničena na sakristiju, nego vodim brigu o ljudima, o njihovim potrebama, kao što je Krist vodio. Uostalom, najbitnije je da čovjek uvječer mirno zaspe i da s Bogom pomiren drugi dan započne. Vi služite misu okrenuti prema svetohraništu, a ne prema narodu, pa pojasnite mi sve oko toga. Pa to ste ispravno rekli, znači okrenuti prema svetohraništu. Svetohranište je srce svake crkve. I govoriti, na primjer, leđima prema narodu, to nije istina, jer usmirenje svećenika je stvar koju Sveta Stolica dopušta na izbor svakom svećeniku i tu nijedan ordinari ne može utjecati, a i mnogi kardinali, kardinal Robert Sarah, zadnji prefekt kongregacije za bogoštovlje, izrazio pozitivnost o tom, a i Papa Franjo mnogo puta na oltarima u Bazilici Svetog Petra služi misu okrenut prema oltaru i to je tradicionalno izvorno usmirenje. Međutim, ja služim misu i licem prema narodu, ovisno o okolnostima, odnosno uvjetovanostima crkve. Sinodalna crkva koju Papa Franjo zagovara kaže da ne treba biti jednoobrazna i da ne smijemo biti robovi zakona, nego moramo biti otvoreni pitanjima vjernika. I upravo i mi smo u Plešcima proveli sinodalno savjetovanje gdje su se ljudi odlučili da takav način njima odgovara. Što kažete mladima, što je važno za život neovisno o tome hoće li ići u duhovno zvanje? Najbitnije je da svoj životni poziv razmotre s Gospodinom. To jest, svaki poziv, bio roditeljski, bio svećenički, je posao zapravo, ono bi rekli Amerikanci, business of life, odnosno posao života. I vi u to morate ući sa srcem, odnosno sa onim što vas vuče.
A da bi znali što vam srce želi, to možete jedno s Kristom raspraviti. I to puno puta Papa Franjo ističe da zapravo treba s Bogom voditi svoje puteve da bi zapravo ti putevi ispali na dobro. Hvala vam na ovom razgovoru i želim vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala i vama i neka vas Božji blagoslov prati na vašim putevima. Križevi i grbovi oduvijek su privlačili umjetnike. Izrađuju se različitim tehnikama, a mi donosimo priču o jednome umjetniku koji ih doista izrađuje na poseban način. Svileni konac i tkanina, ukrasni čavlići, komadići i verice. Od alata tu su klješta i čekić. Neobičajan je hobi gospodina Steve iz Bedenca, neobičajan za mušku ruku. Umirovljeni djelatnik Lepoglavske kaznionice, za njega treba tek malo prostora, no mnogo strpljenja i Božeg mira. Poput paukovog pletenja savršene mreže, tako nama izgleda igra našeg sugovornika s koncem. Počeo je s pletenjem grbova klubova, gradova, općina. Na nagovor prijatelja svećenika prihvatio se i sakralnih motiva. Znači, kad nakucamo sa čavlićima ovaj križ, spletemo sve do kraja, kad završimo, uzmem šablonu nazad, stavim opet gore po tim istim čavlićima po kojima sam nakucao i onda opet čavlićima nakucam po ovim rupicama, sve okolo nakucam bogeka i ovaj dio gore. Kad to nakucam, skinem normalno kao dolje i sa koncem primjerenim, ajmo recimo zlatne boje, isto ispletem kompletno cijeli ovaj cijelog bogeka i ovaj gore dio gdje piše Inri. Grb nogometnog velikana Bayerna iz Minhena veličine 1 četvornog metra najveći od radova. Trebalo mu je za njegovu izradu 10 dana, 2500 čavlića, 3000 metara svilenog konca. Grbovi hrvatske dimenzije 50x70 cm krase urede nekih ministarstava, a jedan je darovan i bivšem predsjedniku Stjepanu Mesiću. Godinama je stjecao iskustvo, usavršavao tehniku. S vremena sam ja to, da ne velim, usavršio u detalje. I sad recimo kad napravim grb, teško da mogu negdje fulati nešto, a i teško da ga mogu usavršiti još bolje. U jednoj minuti ja nakucam jedno 10 do 15 čavlića. Pa sad onda možete misliti za 10 minuta, ajmo recimo 150 komada. A ovim manjim grbovima ima po 200, 250 do 300 čavlića. Kad se čavlići nakucaju i onda isključio sa prstima sa čavlića na čavlić i nigde se ne smije poklapati recimo da bi se zamotalo dva puta. Najlakši grb recimo od svih grbova koji tako reći napravim na žmireć je grb od Dinama. To je najjednostavniji grb, ima 3 boje. Radove manje dimenzija nemoguće je napraviti zbog sitnih detalja. To je vrlo teško napraviti sa tim čavlićima, jer to nije olovka i papir pa da se to može nacrtati. Tako da onda ne ulazim jednostavno u to da idem raditi. Ali mislim da je ovo mala dimenzija i da je to sasvim prihvatljivo. Svih tih godina prati ga isti stari alat, klješta i čekić. Ta klješta, ona su vjerojatno ostala kako su je, ali čekić nije. Ako vidite sami, recimo, gornji dio, obično bi bilo da gornji dio i donji dio budu jednaka. Vidite koliko je, recimo, taj donji dio gdje se kuca, koliko se on jednostavno potrošio. Pa sigurno za nekakvi, ajmo recimo, možda 5 cm, možda i više. U neobičnom hobiju pronalazi mir, zadovoljstvo i ono najvažnije, sreću. No nije bilo lako doći do te razine umijeća. Težak hobi zahtjeva predanost kako rijetko tko ima. Svoju vještinu pokušao prenijeti na sina i unuka, te trojicu prijatelja. Svi su odustali. Neće odustati gospodin Stevo. Svjestan je da za sve treba strpljenja i ljubavi. Jer kako kaže, čovjek je sam sebi uz Božju pomoć najveća podrška. Muzika.
Vjerujem kako vam nije neobično vidjeti fratra u habitu, no zasigurno se malo vas zapitalo tko ih šiva. Mi predstavljamo jednoga jedinstvenog majstora koji se habitima bavi više od 30 desetljeća. U Franjevačkom samostanu na Trsatu u Rijeci primio nas je krojač fra Zdravko. Zadovoljan sam, sretan, zadovoljan. Poglavari kupe materijal, ja ga skrojim, izrežem i neko se liječi iz drugog posla na vrtu ili u sportu, a meni, ja sam uvijek sretan da mogu biti u krojačici. I po ljeti i po zimi da sam u krojačici. Do 2020. i potresa u Zagrebu radio je u krojačnici na Kaptolu. A dok čeka povratak, fra Zdravko marljivo radi i objašnjava dijelove habita, tuniku i kapucu. Kaput, ovaj tvrdi, kapuca ovaj donji dio, tunika i rukavi. Sad što imaju tude džepovi ili kako koji. Za krojača je važno da bude strpljiv, ustrajan i dobre volje. Okrojim donju kapucu. Kapucu za gornju i donju za habit. Ocrtavam. Sad ćemo je izrezati. I onda ćemo je sašiti. Režem kapucu koju ću kasnije štepati da bude tvrda. Krut, bolje rečeno. A u starih habita izrezem štihtove komade i onda umetnem to u kapucu da ona ostane, kad je štepam, kruta. Barem neko vrijeme, jedno, 2, 3, 5 godina i do 10 može ostati kruta kao da je karton ili plastika unutra. Šiva habite za subraču Hrvatske Franjevačke provincije Svetog Čirila i Metoda, a povremeno i za druge redovnike. Najteže je skrojiti i sašiti kapucu, objašnjava. Kapucu su nekada nosili redovnici za vrijeme molitve, ovako držali su je na glavi kad su molili neke dijelove molitve. Na početku njegova krojačkog staža zbila se zanimljiva zgoda. Kod davne, 93. sam počeo raditi, ostao sam sam u polovicom prvog mjeseca, početak drugoga, trebao sam praviti habite za nove novake. I onda sam došao u kapelicu i rekao, ovako moj Isuse, ja ću početi raditi, a znaš da ja to baš nisam bičan tome, a posla je puno, a ti ako ćeš pomoć, pomoz, ak ne bude išao posao, ja ode kuću. I onda sam ja to nekak sebi složio, neki bi rekli uvjetovao si Isusa, ne mogu ja njega uvjetovat, ali sam rekao u tjedan dana habit mora biti gotov. I u jedan put to je išlo. U ritmu rada i molitve kreće se život u samostanu. Ja nisam svećenik, ja sam brat nesvećenik, redovnički brat, krojač, tako idem svetu misu u crkvu slušat, moliti sa pukom, sa zajednicom, nekad ujutro, nekad na večer, ali se nastoji svaki dan i na molitvu i na svetu misu, sakramentalno živjeti, što sam dobio pouku od svojih roditelja i svoga svećenika u Starom Petrovom Selu, gdje sam kršten, krizman. Redovničko odijelo po kojem se redovnik prepoznaje, torba preko ramena i sandale na ulici života, ne ostavljaju čovjeka ravnodušnim. Fra Zdravko sudjeluje u tom tkanju života i odgovara kako bi ponovno izabrao isti put. Biti krojač, redovnik. Malo je tišina, ponekad mi je tišina i dobra. I potrebno, jer nikom je onda smeta. Nalazimo se u župi Plešce. Vi imate jedan dobar zbor. Evo, kada ste osnovani, gdje sve nastupate i po čemu ste specifični? Ovako, naš zbor je osnovan 1999. godine. Počeli smo pjevati na jednoj božićnoj misi. Danas zbor broji 15 članova. Specifični smo po tome što imamo jedini u nadbiskupi dva orguljaša. Kad nema mene, svira kolega Goran. I tako se nadopunjujemo s
sviramo u svim župama Kupske doline gdje nas velečasni pozove. To su Plešce, Kuželj, Turke, Brod na Kupi. Uglavnom svugdje gdje smo pozvani. Što ćemo danas čuti? Danas ćemo za vas otpjevati pjesmu Nek slavljen bude Bog. Izvolite. Poštovani gledatelji, evo za kraj jedne misli majke Tereze. Dočekujte jedni druge s osmijehom, jer osmijeh je početak ljubavi. A vi dalje budite uz nas, potražite nas na društvenim mrežama i platformi HRTi. Pišite nam na adresu pozitivno@hrt.hr. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.